Sad jedan praktičan savjet, a vezan za ponavljanje ili vježbanje slično molitvenoj praksi Isusove molitve, s tim što se ovdje predlaže da se izgovara često, polako i sa pažnjom slava Bogu. Slava Bogu. Ili slava ti Bože. Slava ti Bože. Gledajte sad. Slava Bogu. Kakve moćne riječi. Kada nas skole nevolje, kada srce opsjednu, opkole pomisli sumnje, malodušnosti, nezadovoljstva, roptanja, tada treba da primoramo sebe na često, polagano, usred sređeno ponavljanje riječi slava Bogu. Ako iskreno povjeruješ u ovdje iznijeti savjet, pa ga u pridošloj nevolji provjeriš na samom dijelu, ugledat ćeš čudesnu silu slavoslovljenja Boga. Obradovat ćeš se, jer si našao toliko korisno, novo znanje. Obradovat ćeš se, jer si dobio tako moćno i podesno oružje protiv unutrašnjih neprijatelja. Vidite sad ovo, Sveti Ignjat je tu vrlo precizan. Ovo on govori iz iskustva i predlaže to kao jedno praktično djelovanje. Znači, imamo duhovni problem, duhovnu komplikaciju, šta kaže? Polako, čekaj. Nemoj sad nikakve poteze, nemoj da rasuđuješ, nemoj da odlučuješ, nemoj da povezuješ, nemoj da analiziraš. Stani, smiri se, usred sredi se i počni na glas da izgovaraš slava Bogu. Slava Bogu. To je kao kad izgovarate Isusovu molitvu. Gospode, Isuse Hriste, pomiluj me. Ta molitva ima strahovitu silu. Ime Božje ima veliku silu. Slavljenje Boga ima veliku silu. I gledajte, on sad ovdje govori o posljedicama, odnosno o dejstvima. Kaže, od samog zvučanja tih riječi, izgovaranih pri navali mračnih pomisli tuge i uninija, to je ščamotinje, od samog zvučanja tih riječi, izgovaranih uz primoravanje, dakle malo trud, malo podvig, malo primoravanje, gotovo samim ustima, dakle ne i raspoloženjem odmah, nego samo na ustima, na silu i samo ustima, jer u takvim situacijama tih takozvanih pomračenja ne može čovjek da očekuje da će odmah iz srca da mu izleti slavoslov. Ne, niti se ovdje to predlaže, nego bukvalno ponavljanje i primoravanje. Samo na ustima. I da se čuje, kaže, od zvučanja riječi. Jer vidite, u tim duhovnim stanjima demoni su tu prisutni, znate. Recimo gnjev, jako zlopamćenje, roptanje, nekakva tuga, čamotinja. To su sve stanje iza kojih stoje konkretni duhovi zla. Recimo u Nini uvatite nekakva, znate, da kažemo, mlitavost, duhovna mlitavost, nepokretnost. To je ono što danas nazivaju depresijom. Ali je liječe C vitamin. Mislim, C vitamin je dobrodošao, ali demon na njega ne reaguje. A malo će vam ko, ili gotovo niko, sem crkva, pripisati, znate, izgovaraj slava ti Bože, a tako, to nismo čuli kao terapiju, je tako? Puši po 5-6 kutija dnevno, znate, gutaj,
kafa i tako živi. To ti je život, tebe to tako zapalo. Međutim, vidite, slava ti Bože, znate kako može da obrne situaciju? Znači, izgovaraj samo ustima i budi uporan, jer će demoni, čuvši slavoslovlje ili recimo Isusovu molitvu, da odstupe, povuku se. Isto recimo kao fen, ako ti neko drži fen ovdje, znate, nije prijatno. Ali ako izgovaraš nešto što mu smeta, pa se on povuče, lakše je. I još ako izađe, onda je dobro. Tako i demon sa svojim zračenjima, recimo demon gnjeva, on kako pristupa, on diže temperaturu gnjeva. Ili bilo koje druge strane, tuge, na demon tuge, on ako je blizu ili uđe u čovjeka, on izaziva tugu, ovaj se mučenik sluši, znate, gasi se. A ti ga iznenadiš, pa kažeš, slava ti Bože. Op, znate, ukoči se. Šta bi sad? A ti opet, slava Bogu. Pa slava Bogu. On reaguje kao zmija, znate. Se povlači. Ne pred tobom, nego pred energijom slavoslovlja. Pa onda iskombinuješ sa Isusovom molitvom, Gospode, Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me. I kako se on povlači, energija njegova odlazi i vraća ti se raspoloženje, snaga, znate, krepkost uma. Razumijete? Vidite, kaže, od samog zvučanja tih riječi, izgovaranih uz primoravanje, gotovo samim ustima, samo strujanjem vazduha, stresaju se, daju se u bjekstvo vazdušasto ništavni knezovi, to jest demoni. Razvejavaju se kao prah na jakom vjetru sve mračne pomisli. Kao prah na silnom vjetru. Od duše odstupaju tegobnost i dosada, prilaze joj i u njoj se nastanjuju lakoća, spokojstvo, mir, utjeha, radost. I opet završava, slava Bogu. Zato je bitno uključivati se u crkvena bogosluženja. Ima ono čuveno slavoslovlje veliko, pa kad smo u crkvi, pa kad ga pojem, ili polijelejnu službu, kako je to su moćna dejstva. Kakav god da si prije toga bio, uđeš u hram, malo se onako strpiš, primoraš sebe, pa kad krene slavoslovlje ili polijelej, znate kako, viš nešto te nosi, čoveče, nekako ti se raspoloženje, znate, mijenja, nekakav svježi vazduh, da ti prođe biće, izađeš bodar, vesel, zdrav. Mnogo moćno oružje, slava Bogu. Zato demon i ove njegove mreže hoće da nas umrtve, da nas nadahnu duhom osuđivanja, duhom roptanja, duhom straha, duhom hura na Boga. Jer roptanje, to je potpuno suprotno blagodarenju, odnosno slavoslovu. Vodite računa i preispitajte sebe gdje ste na toj skali. Ako ima roptanje u vama, osuđivanja, tuge, nezadovoljstva, to je jasan znak i to sami izmjerite, kao toplomjerom temperaturu, ne morate ići niđe posebno, to sami uradite. Vidjet ćete da nema čega, nema slavoslova. Kad si zadnji put izgovorio slava ti Bože? A šta zadnji? Nisam nikad, razumiješ, neki. Počni malo. Kako? Na silu. Primoravaj se i vidjet ćeš. Evo Sveti Ignjatije kaže, povjerite pa ćete da vidite.
Onda ovdje govori, ali ne bih sad, samo ću ovako da sumiram, kako je štetno oslanjati se kad je u pitanju, da kažemo, život i suočavanje sa životnim nevoljama, oslanjati se na pali razum i baviti se analizama koje on može da nam priušti. Kaže, nemoj to, pali razum, to je pali razum, to je pala priroda, on je protivan Bogu. On je u suštini bogoboran, on mrzi Boga, on ti ne može ništa pomoći. Odbaci ga. Idi direktno na slavoslovlje. Slava Bogu. Nemoj da se mučiš, da izanaliziraš situaciju kao sa namjerom, da ja ću svakako slavoslovlje samo malo da izanaliziram je li ovo pravedno, a što ovo nije ovako, a zašto nije onako, a kad bi bilo ovako. Nemoj to. Dao si se palom razumu i on te nikad ne može dovesti do slavoslovlja, jer mu je suštinski tuđa. Pala priroda ne može da slavoslovi. Zato kaže, odbaci je i predaj se vjeri. Vjeruj da Bog promišlja i izgovaraj ove čudesne moćne riječi. Slava Bogu na svemu. I na ovome. I na ovoj nevolji. I na ovom iskušenju. I na ovom odronu. Na svemu, slava Bogu. Znate, to unosi u čovjeka jednu blagodatnu mudrost, blagodatnu osjetljivost. Evo ovdje sad navodi svetog Jovana Zlatousta, kaže, slava Bogu, mnogi ugodnici Božji voljeli su da često ponavljaju ove riječi. Oni su okusili u njima skrivenu silu. Kada god je sveti Jovan Zlatousti besjedio sa duhovnim prijateljima i braćom o nekim prilikama, naročito o nevoljama, on je kao kamen temeljac, kao osnovni dogmat besjede, uvijek ostavljao riječi za sve. Slava Bogu. Vi znate da je on i umro. Posljednje riječi koje je izgovorio u izgnanstvu bile su slava Bogu za sve. Ste znali za to? Jeste? To je čuveni Zlatoustov usklik. Slava Bogu za sve. A znate, ako ste čitali njegovo žitelje, kakve su ga nevolje tuha, šta sve nije pretrpio. Pa kaže, po svojoj navici, koju je crkvena istorija sačuvala za kasnije potomstvo, on je, to je bio njegov običaj, kad kreće da besjedi, pa kažu, ispruži kaži prst i udari o dlan. I kaže, slava Bogu za sve. I onda počinje sa besjedom. I zaista, ako ste imali priliku da čitate njegove besede, to je čudesno kako je on tu blagodatnu osjetljivost imao da iz situacija, znate, da kažemo, ekstremno teških situacija, znate, da on kopa, znate, najkvalitetnije dijamant. Ono od čega ljudi bježe, on u to uskače, razumije, sa potpunom sigurnošću da je tamo život. Mislim, Zlatoust je u tome neprevaziđen. A upravo zbog toga što je imao taj blagodarstveni odnos prema svemu. Nije mu zalud crkva i predala da se stavi liturgijski čin po kome evo i danas služimo, i danas smo služili, i sutra ćemo služiti liturgiju, božanstvenu liturgiju svetoga Jovana Zlatousta. To što je. Jer liturgija je blagodarenje. Pa kome ćemo je povjeriti, da kažemo, u tom nekom smislu uobličavanja, ako ne onome koji je bio najdublje u tom duhu blagodarnosti. Kaže, braćo, naviknimo se i mi
da često slavoslovimo Boga. Navikavajmo se, navika traži vježbu. Što Pavle? Navika. Slava Bogu, slava Bogu, slava Bogu. Slava Bogu za sve. Slava ti Bože u vjekove. Vježba. I onda kad te presretnu brati u kuhinju, trpezariji, sa ovih naših odelenja, onda ćeš ti lakše moći da se suočiš sa tom neprijatnošću. Je tako? Kad naleti neki na tebe i, krene da zrači, ti kažeš, slava Bogu. Razumiješ? I on odskoči od tebe kada si onim električnim pendrekom dotakao. Strese se. Ili neki roptač. Ima vi što nose duh roptanja, pa krenu, aj svidio ovo, a kako ono, ti ga slušaš i kažeš sam, slava Bogu. On se strese, razumiješ? I onda ti izbjegava, nisi imao više u kombinaciji za ruski rulet. Jer ima tako, panete neki roptač, polako te uvuče u svoju jamu i prenese taj duh na tebe i onda obojica pući. I tako, kad osjetiš, ti ga malo pusti, malo da se otvori, da obali gard i onda ga samo glavom spuca i kaže slava Bogu za sve. I nećete više dirati. Probaj, vidjet ćeš. Braćo, naviknimo se i mi da često slavoslovimo Boga. Pribjegavajmo tom oružju našim nevoljama. Neprestano slavoslovimo Boga i time odbijimo, satrimo naše nevidljive neprijatelje, naročito one koji nastoje da nas obore tugom, malodušnošću, roptanjem i očajanjem. Očišćujmo sebe suzama, molitvom, čitanjem Svetoga pisma i svetootačkih djela, da bismo postali sagledatelji Božijeg promisla, koji sve vidi, svime vlada, svime upravlja, sve usmjerava po neistraživim sudovima svojim prema ciljevima poznatim jedino Bogu. I ovo sve sad što ide, vidite, na ovom opštem geoplanu, znate, nije to haos, da se razumijemo. I nije onako kako tumače, kako bi htjeli ovi i kako bi htjeli oni. Ne, vjerujte, to sve ide ka Bogom određenom cilju. Vjerujte, to će tako da bude. Zato mi hrišćani treba tu da smo opušteni. Kao u avionu. Ima malo onih turbulencija, ali ti voliš dalje. Vjeruješ, idemo. Apsolutno povjerenje u kormilara crkve ili u pilota, kako god hoćete. Potpuno. I pazite, nema šanse da ne dođemo do tog cilja. To isključujemo kao mogućnost, jer naša vjera to podrazumijeva. Kada postanemo sagledatelji Božjeg upravljanja, bit ćemo u pobožnosti, nenarušivom miru srca, u potpunoj pokornosti i čvrstoj vjeri. Divit ćemo se veličini nesaznajnog Boga, njemu ćemo uznositi slavu sada i u vjekove vjekova. Tako, braći i sestre, da i mi budemo od ovoga duha
i da budemo od ovakve vjere koja vjeruje Bogu kao promislitelju i da tako vjerujući i sagledavajući svoj grijeh, što je vrlo bitno na početku, je to vrlo jasno istaknuto, svoj grijeh koji će da produbi u nama naše pokajanje, dakle iz tog, da kažemo, pokajničkog ugla, znate, da sagledavamo Boga i sva njegova dopuštenja da tumačimo u duhu pokajanja, ali i radovanja što sve to od Boga dolazi iz njegove ruke koja ikad kara, miluje. Ili što bi naš narod rekao, ta duboka evanđelska svetootačka narodna mudrost, što je od Boga slađe je od meda. To je naš narod davno izučio i u predanje pretočio. Tako da eto i mi imamo tu živu vjeru i njome živeći da budemo u nadprirodnoj sili i da smo kadri dočekati sve Bogom dopuštene situacije, koliko god one naizgled bile velike, teške, ali date su i dopuštene radi našeg spasenja i vječnog blaženstvovanja u nenarušivom miru i radosti i svjetlosti Carstva nebeskog. Radi toga zaista valja malo potrpjeti, a onda u gornjem Jerusalimu vječno blaženstvovati. Zar ne? Šta kažeš, Ana? Ćemo li izdržati? Hoće, što neće. I ponavljati, vježbati se. Može slobodno čovjek, nije to, znate, ovako, bili smo mlađi, pa svašta čovjek piše po sobama, grafiti, razumijete, stihovi, znate, posteri i tako dalje. To ima, da kažemo, smisao, tako da može čovjek, zašto da ne, da napiše u svojoj sobi, da skine, recimo, neko platno, neke apstraktne umjetnosti gdje su nekakve razjapljene čeljusti i nekakvi pokvareni zubi iz kojih niču neki cvjetovi, nekakve buduće nade. Znači, skine to platno, to 2 sa 2, je tako, Marko? Je li 2 sa 2? Ona psihodelija, je tako? Skine to, pa nešto skromnije, možda u istom koloritu. I napiše, slava ti Bože. I okači na jednom zidu, na drugom zidu, na svim zidovima, u hodnicima, kad je u pitanju intenzivnije njegovanje, poslije može to da se svede i na samo jedno, ali u početku, da malo probijemo taj prostor i nepažnju, pa da imamo te podsjetnike. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože. Što da ne? Snimiš sebe, pa se puštiš neđe kad ne možeš, pa čuješ sebe, slava ti Bože, slava ti Bože. To malo, prosto dok se navike ne stekne, dok se ulje ne odmrzne, posle to ide. I izaziva promjene. Sveti Ignjatije je ozbiljan učitelj, to što on predlaže, nije to bilo šta. Samo ga treba poslušati, što on i sam kaže, ako vjeruješ u ovo što ti govorim i malo se potrudiš, vidjet ćeš brzo blagotvorna dejstva. Pa eto i mi da se malo potrudimo, jer ovaj duh će nam, vjerujte, i tekako trebati, već treba.
Jer već ljudi koji nisu u ovom duhu polako popuštaju, zaostaju. Znate, ako čovjek nije u stadu Hristovom, ako nije u tom blagodatnom toru vjerujućih, znate, onda on zaostaje i to vukovi duhovni vrlo brzo osjete i onda polako okruže tu ovčicu i lišavaju je života. To je vrlo bitno da se utegnemo u ovom smislu, jer već su došli ti dani, ali treba znati da dani koji dolaze nosit će sve veće nevolje, sve ozbiljnije komplikacije, sve teža iskušenja. Ali koliko god ona bila velika, ako budemo u ovom duhu, ako budemo u ovoj vjeri, mi ćemo to sve sa lakoćom da prevaziđemo, jer ćemo vjerovati da iza svega toga stoji promisao našeg Spasitelja, našega dobroga Gospoda, jedinoga čovjekoljubca. I to će takvu snagu da ulije u čovjeka, kao sveti starac Vukašin. I znate, u Jasenovcu kako on izgovorio one riječi, a one su plod ovog duha i ovakve vjere. Pritom, radi se o jednom maksimumu koji je čovjeku moguć, kad je onom ustaši koljaču izgovorio one riječi: samo ti, dijete, radi svoj posao. Tako i mi. Bavimo se sad svako svoj posao. Ali sa vjerom da iza svakoga dijela pokreta stoji sigurno, apsolutno stoji promisao Božji koji radi našeg spasenja sve to dopušta i koji sve nas vodi, prije svega crkvu svoju vodi ka krajnjem cilju, ka toj luci spasenja. I u to nema nikakve sumnje. Šta drugi mislili i govorili, ne, to ne vjerujemo, mi vjerujemo da je Gospod sa nama i da će biti sa nama u sve dane do svršetka vijeka. U toj vjeri smo, znate, nadprirodno moćni. To niko ne može da pokoleba i da naruši. A što ne bismo bili takvi? Što da se vatamo za crvene končiće i na magnetisane kamenčiće?